Možete li mi reći kako je bilo najbolje da se orijentišem prema kibli? Pokušavao sam preko aplikacija koje skinem, ali jedna mi pokaže lijevo, jedna desna i tako dalje. Nisu aplikacije jedini način kako čovjek može odrediti gdje je kibla. Mi u Bosni, primjer radi, znamo ovdje nam je istok, ovdje je jug, jugoistok je, znači u ovom pravcu. Pa će insan shodno suncu, znači odrediti, ako ovdje sunce izlazi, to nam je uvijek istok, ovdje nam je jug i ovo nam je pravac otprilike prema kibli. To je jedna stvar. Znači nisu aplikacije jedini način kako možemo odrediti pravac kibli. Druga stvar, je li nam teško pet puta kada uđemo u džamiju i te naše aplikacije koje se razlikuju, da ih malo isprobamo. Uđemo u džamiju, vidimo da je džamija ovako okrenuta, upalim aplikaciju, a pokazuje jedna ovako, znači ovu ću aplikaciju koja mi ispravno pokazuje. Drugi put odem u džamiju, opet nju pokažem ispravno. Ona aplikacija koja mi pokazuje 3, 4, 5 puta ispravno, tu ću aplikaciju, ako Bog da, i koristiti, i ako Bog da, mirna Bosna.